I pozdrav dragi moji, evo nas u još jednom videu, ovoga puta nešto novo, potpuno, usudila sam se nešto pokrenuti. Točnije, nešto napraviti od onoga što već imam, da ne moram kupiti, ali danas kad odemo u trgovinu sve je abnormalno skupo, pa eto ja sam si priredila tu jaslice koje su moje stare jaslice, ali su izgubile onaj svoj početni sjaj, pa zato vam treba, znači, što ću ja staviti je ova, bože, zaštekana sam. Bože, sramote, ispričavam se. Sjetit ću se kako video, uglavnom. Mahovina, da. Hvala na pomoći. Ljepilo, ja sam uzela vruće ljepilo, pa eto, da krenemo s tim što sam planirala raditi. Evo, ispričavam se još jedan put na malim tehničkim komunikacijskim teškoćama. Stavit ću tu gore malo. Da li ću kasnije staviti još nešto da se malo bijeli, to ću još razmisliti. U svakom slučaju krećemo sa dekoracijama. Evo, restauracijom za početak, pa ćemo onda nastaviti sa dekoracijama. Ima mogućnosti za dekoracije. Kupila sam i one plastične kuglice, ako se sjećate. Ja sad tu ovdje stavljam ljepilo vruće. Ne reklamiram Parkside, ali evo, jedino što trenutno imam dostupno je Parkside-ovo. Za čisto hobistički dobro dođe. Najavljujem mi da je pred kraj. Znači, treba dobro staviti. To ćemo odložiti sa strane i stavljam mahovinu. Sad kad smo već kod te mahovine, pokazat ću vam i kako sam napravila svoj adventski vjenčić. Znači, evo, stavljamo mahovinu. Mora se dobro pritisnuti. I tada, ja sam gotova. Opa. U međuvremenu sam zalijepila tu dva anđelčića, ako se sjećate. I tako, i sad i dalje slažemo tu mahovinu. I evo ga, lijepimo. Još uvijek. Gornji dio sam završila. Sad ćemo još malo donji dio. Vjerojatno ste uzbuđeni vidjeti kako će to završno izgledati, kao i ja. Evo, iskreno, sad ću staviti dva anđelčića. Malena, moja stara dva ukrasića, koja će bolje poslužiti ovdje nego da se više mučim sa stavljanjem ukrasa. Tako. Ako niste vični sa vrućim ljepilom, kao što nisam ni ja, meni je prvi put da koristim vruće ljepilo. Ako se bojite opekotina, posebice djeca, ako su u blizini, nemojte ga ni pod razno koristiti. Tako da, evo, sad ću vam okrenuti da vi vidite kako to sad završno izgleda, što sam ja to naumila i kako sam na kraju napravila. Evo ga.
Sjećate se kako je izgledalo malo prije, evo ga sad kako sad izgleda. Evo ta dva anđelčića drže. Još se lijepim. Skupljam i ljepilo i mahovinu, još ću malo pritisniti, ali to će se još ulijepiti dobrano. I sad vam mogu pokazati prije nego što stavim figurice i uživo da vidite. Da, stigao mi je ovaj mali vlakica TMU-a u međuvremenu. Evo ga, vjenčić uživo, znači što sam vam sad malo prije pokazala. Postupak izrade i pišite mi u komentarima kako vam se sviđa i da li imate još kakvih ideja da pokušam napraviti. Evo pa krećemo sa figuricama. Evo, stavit ćemo Mariju, Josipa, Isusa u jaslicama. Figurice neću lijepiti zato što ih volim na kraju maknuti. Tako da ćemo ih i ove godine samo poslagati. Imam ja i tu negdje 3 kralja i gradić koji evo, godinama skupljam, pa ću vam posnimiti kako to izgleda na kraju u konačnici. Sad ste vidjeli kako izgleda kad sam išla obnoviti. Stavit ću u međuvremenu nisam našla niti jednu zvijezdu, pa sam napravila jednu zvijezdu od ljepila. Znači postupak vam je da stavite na neku foliju s koje lako možete skinuti ili čak sa čokolade i onda oblik sa ljepilom pustite da se fino ohladi. Evo, nisam našla ni jednu zvijezdu pa ću staviti ovu. Pa ćete sad vidjeti kako to izgleda na kraju u konačnici. Evo, nisam se stavila grijat ljepilo. Eto, budala. Valjda ću nagrebati nešto malo. Evo, dok mi se zagrije ljepilo, mogu vam pokazati u međuvremenu još nekih ideja koje možete napraviti sami kod kuće. Vjerojatno svi imate kod kuće ostataka stiropola ili nešto takovo, pa eto, jedna idejica sa stiropolom i recikliranjem nekih stvari koje imamo svi kod kuće. Neće držati zvijezda nikako. Sve u svemu, znači to je to. Evo, znači ovako izgledaju moje jaslice. Kakve su vaše, stavite slike u komentar ili pošaljite mi video ili nešto. Pokažite vaše ideje, krasni, divni i ostalo. Sad kad smo već kod dekoracija, mogu vam pokazati nekoliko dekoracija. Da, što sam počela pričati, svi vjerojatno imamo kod kuće papire od folija, stiropola, starih časopisa, pa možete reciklirati. Evo, ja sam si od ostataka što nam je ostalo od fasade izrezala par komadića. Evo, ovo je časopisa. Uzet ću taj jedan, znači, komadić, motat ću fino u papir taj od časopisa. Uzet ću si mašnicu. Znači ovako, krajeve ću smotati i eto. Tu sam škare negdje imala, ali negdje sam ih pogubila. Ja sam si napravila, znači, doslovno od recikliranog. Znate, one ukrasne papire, ovo je od keksa tipa, znači 0 potrošenih, u biti za kekse sam potrošila novce. I još jedan, znači, od nekih krekera, tako da evo,
I sad da vidite ovo, da završim na kraju krajeva sa tim mašnicama. Pišite mi u komentarima kako vam se čini na ovaj način reciklirati, prištedjeti, dodatne ukrase napraviti za Borić. Evo, znači, sad krajeve zavežem. Imate različitih boja, uzoraka, a potrošili ste minimalno novaca, tako da... Hop. Jedna strana zavezana, sad ćemo drugu stranu. Ovu ću malo dužu pa ću ostaviti za nakačiti na bor. Od ostalih materijala koje možete reciklirati, tipa šišarke, evo ko što sam ja stavila u adventski vjenčić, ja sam pravila i šišarke za bor, obojala u bojama različitim, pa ću vam pokazati drugom prilikom. Nisu mi sad trenutno pri ruci, još su neke nasušeni, što bi se reklo. Eto ga. I eto ga, mali paketić za Borić. Sad samo krajeve sa škarama fino onako uvijete i to bi bilo to. Znači ovo je od recikliranog časopisa. Našla sam neki uzorak koji mi se svidio. Neki leptirić i šareno je, znači taman idealno. Evo, mali poklončić, a za 0 kuna tako rekuć. Evo ga, odnosno eura. To su 2 primjerka i 3. Znači ovo je od keksa. Napolitanke. Čak se i vide napolitanke naslikane. Pišite mi u komentarima kako vam se čini. E sad mogu vam pokazati uspjeti dekoraciju od papira. Uzmete 1 A4 papir, znači presavijete onako u četvrtasti dio. Ću vam pokazati. Znači od A4 presavijete ovako da dobijete ovaj tu kraj. Izrežete ovaj višak, a pokazat ću vam što možete sa tim viškom. Znači sad dobijete ovako četvrtasti papir. Ove stranice što su vam otvorene prema gore i režete 3 puta. Znači nemojte do kraja. Evo ovako će vam biti bolje. 1, 2, 3. Obrnete stranu i 1, 2, 3. Sad rastvorite papir. Uzmete ove slobodne krajeve, znači središnje za početak. Za ovo vam potrebno još selotep, ljepilo ili klamerica, šta vam je pri ruci. Meni za sredinu nije dostatna klamerica, ali malo prevelika, moram si naći neku manju pa stavim selotepa. Čisto da drži. Znači, evo ga, zalijepila sam središnji dio, sad okrenem. Lijepim s ove strane, odnosno sa klamericom ću pretpostavljam moći. Znači, tu mi je klamerica. Većinom se stariji sjećaju ovih ukrasa, to smo svi radili svake godine. Klamerica mi nema nema patrone unutra. A ništa, sa selotepom ću sada. Šta da radim? Snađi se. Evo, sa selotepom srećom pa sam si priredila. Zatim opet uzimate onu treću prema unutra gdje je ova malena. Pa lijepim tu. Evo. Ne ide drugčije, znači snađi se kako može. I zadnja ide ovako.
Porežite te cvjetiće kad završite, za to vam je potrebno 6 listova papira bijelih, u boji, kakvih god hoćete. Znači dođete do ovog oblika i onda spajate, sad imam priređeno par komada. Znači ovako jedno kraj drugog spajate. I onda na posljedku dobijete ovako nešto. Ja sam si napravila već par ukrasa. Pa ovo sam htjela pokazati da se prisjete oni koji ne znaju. Znači pišite mi u komentarima kako vam se sviđa cvjetić i ove boje kako sam ih ja uskladila, kako vam se to čini. Evo, znači na taj način spojite. Ja sam dodala još i ovu za objesiti, tako da evo, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa. A sad kad smo kod ovih ostataka, pošto mi klamerica ne radi, patrona mi je kilometrima daleko, od ostataka onog u boji ili ovog papira, znači možete napraviti vjenčiće, možete napraviti, sad hoćete deblje, manje, tanje, ovisi o vašem slučaju šta vam se više sviđa. Znači, uzmete taj ovako, presavijete, zalijepite. Ti ukrasi vam mogu poslužiti kao dodatak na prozorima ili negdje. Ovo se sad širi, kao što sam i ovaj napravila, znači od ovih ostataka u boji. Tu možete staviti u sredini svijeću, čašu za olovke ili za već nešto što vam padne na pamet. A jednostavno možete objesiti oko vrata onako pa izgleda ekstra. Što se tiče onih kuglica sada, veselim se, što sam ih naručila sa Temoa, znači evo, ovo je prvi primjer, znači ja sam ubacila unutra cvjetić i ružicu. Moram samo objesiti je na bor. Postoji mogućnost, evo, znači da ja tu unutra mogu sad čokoladu ili nešto ubaciti što se tiče djece. Malo mi je Djed Mraz prevelik pa ga neću staviti. Bojat možete, hoćete lakom za nokte ako je neki stari pa možete s tim. Možete tipa pomiješati brašno i škrob i pjenu za brijanje pa nekim šljokicama. Malo više protres pjenu. Evo opet. Pjene po meni ima u svakom slučaju. Mislim da je to previše. Pa će curiti naknadno. Znači nije bitno koja je marka pjene za brijanje. Ja sam si tu donijela i žličicu. Šljokice nisam priredila, ali čisto da vidite kako proces izgleda. Znači pomiješate škrob i pjenu za brijanje. Umočite unutra i onda u šljokice. Ali to isto možete napraviti i obložiti ove kuglice plastične, stiropolne i sa također da bi se to trebala sušiti. Taman mi je stigao iz Temoa držač onaj za popkorne, ali taj držač mi može služiti i za ovakve stvari. Evo znači kako to izgleda. Malo ću se uprljati, ali nema veze. Sad bi ja to trebala staviti na neki držač i onda posipati sa šljokicama da se osuši, malo sam i previše. I eto ga. Što je još veća fora, znači vi s tim možete svake godine mijenjati boje, oblike, upotrebljive su, reciklirane su, održive su. Sad mogu staviti malo i po jaslicama da ima malo snijega. Tako da, evo. To je to za sada sve od mene. Vidimo se, čujemo se, volim vas, ostanite mi zdravi, veseli, nasmijani, volim vas vaša seka i zasjeka i moram već oprat ovu portijenu i škrob. Vjerojatno da sam sad koristila šljokice, bila bih puna šljokica, ali do nekom drugom prilikom. Pišite mi u komentaru kako vam se čine ove dekoracije, da li sam vas podsjetila, osvježila, malo dala neke ideje za recikliranje, ukrase i ostalo. Biće toga još. Pokazat ću vam kako ću složiti taj svoj grad i svoje jaslice.
Pišite mi u komentarima kako vam se čini moj adventski vijenac. I eto, ostanite mi sretni, veseli, nasmijeni, zdravi i volim vas još jedanput puno. Volim vas, vaša Sveka iz Osijeka, srećom pa se nisam zamuljala. Pusa, čao, bok!